Dobar dan, 18. sati. Ja sam Anka Bilić-Keserović. Počinje Dnevnik. Split i Hrvatska opraštaju se od Olivera Dragojevića. Obitelj, prijatelji, ali i cijeli državni vrh u splitskom HNK u suze i pjesmu rekli posljednje zbogom velikanu glazbene scene. U Oliverovoj rodnoj Veloj Luci sutra je dan žalosti. U Dnevniku još donosimo. Sutra sastanak premijera s koalicijskim partnerima oko porezne reforme. Iako je premijer uvjeren u potporu, oni poručuju ne podržavamo reformu koja donosi mizerna povećanja plaća. Ministar pravosuđa najavio pravedniji, brži i jeftiniji ovršni zakon. Širi se popis primanja koja se neće moći ovršiti. Deložacije će biti zabranjene od studenog do travnja. Ipak i dalje ništa bez javnih bilježnika i FINA-e. Poražavajući podaci za 3. maj. U prvih 6 mjeseci gubitak riječkog brodogradilišta 151 milijun kuna. Sindikati traže odlazak direktora. U rujnu novi natječaj za subvencionirane stambene kredite. Istražujemo kolika je ta mjera utjecala na rast nekretnina u Hrvatskoj. Dodijeljene novčane nagrade najboljim maturantima. Najboljoj među njima Ivi Madunić nagrada od 5000 američkih dolara za najbolje rezultate na državnoj maturi. Uspješni maturanti žele ostati u Hrvatskoj. Hrvatska se oprašta od velikana glazbene scene Olivera Dragojevića. Tužno je danas bilo u Splitu, ali i u Veloj Luci. Uskoro više detalja donose naše reporterke Jelena Tešija i Vanja Kranic. Suze, pjesma i dugotran pljesak. Obitelj, prijatelji, suradnici, ali i državni vrh u prepunom HNK-u oprostio se od Olivera. Večeras će se i cijeli Split, ali Hrvatska oprostiti od glazbenog velikana. Odlazimo najprije uživo do Jelene Tešije. Jelena, na posljednju plovidbu prema rodnoj Veloj Luci Olivera Dragojevića ispratit će i brodovi Hrvatske ratne mornarice. U ovome trenutku i ti si na jednom od tih brodova. Kako će točno izgledati večernji dio ispraćaja nakon jutrošnje komemoracije u HNK-u? Anka, večernji ispraćaj započet će u 18 sati i 50 minuta od crkve Svetog Frane, no prije svega treba reći kako se već sada ljudi okupljaju na Splitskoj rivi kako bi pozdravili ovog uistinu velikana hrvatske glazbe. Dakle, u tijeku je misa u crkvi Svetog Frane za Olivera Dragojevića, no ta misa je zatvorena za javnost. Na njoj prisustvuju tek obitelj, prijatelji i najbliža rodbina. Nakon toga u 18 sati i 50 minuta lijes s Oliverovim tijelom preći će od crkve Svetog Frane preko rive sve do gata Svetog Nikole i Lučke kapetanije, odakle će katamaranom Oliver isploviti na svoju posljednju plovidbu prema rodnoj Korčuli i prema svojoj Veloj Luci koju je toliko volio. Sve to odvijaće se uz bakljadu sirene, uz zvona zvonika Svetog Duje, ali također i uz molitvu i Oliverove pjesme. Osim ovog broda Hrvatske ratne mornarice na kojoj se mi sada nalazimo, katamaran će ispratiti također još jedan brod Hrvatske ratne mornarice. Biće tu i brod Lučke kapetanije, brod Hrvatske policije, ali se očekuje kako će također 500-tinjak brodica sa otoka koji su blizu Splita, dakle sa Šolte, Brača i Hvara, također isploviti na more kako bi na taj način se i oni oprostili od Olivera Dragojevića. Svi očekuju kako će to biti uistinu veličanstven ispraćaj. Današnji dan uistinu je nabijen emocijama. Nitko ne može suspregnuti suze. Ogromna je tuga koja vlada ovdje u Splitu, ali i šire. Kako je to jutros izgledalo na komemoraciji u splitskom HNK, pogledajmo u prilogu kolege Marka Perožića. Nije se lako bilo oprostiti od Olivera. Oni koji su ispisivali glazbenu povijest s Oliverom teško su suzdržavali emocije. Bez obzira tko smo, odakle dolazimo, kojim se poslom bavimo, kojim se Bogu molimo ili ne molimo, taj dan smo svi izgubili onoga koji nam je život činio ljepšim, boljim, smislenijim. A to jeste moć onih najvećih. Ja bih želio reći svome kapetanu da je sve kako treba.
i da je svo ovo more samo za te. Iako s vjerojatno najlegendarnijom Moj Galebe nije osvojio Splitski festival, učinio je to prije i kasnije s nekim od pjesama koje danas znaju svi. Direktor Splitskog festivala Tomislav Mrduljaš ovako se prisjetio Olivera. Nisi volio izgubit. Ako bi izgubija, tražio bi odmah revanš. Bilo na karte, bilo na balote, bilo na pikado. Sad iša, sad si iša na neko boje misto, a nisi nam da šansu za revanš. Jakša Fjamengo, autor dvije legendarne pjesme koje nose ženska imena, Nadaline i Luce, koje je Oliver glasom zabilježio u vječnost, kazao je da odlazak ne mora značiti kraj. Napijevao si se dosta. Dosta si toga kazao stihovima. Prepoznatljivim glasom. Svaki je znao tko govori, što govori, kome govori, zašto govori. Ti si bio jedini, jedinstven i takav ćeš i ostati. Na komemoraciju stigao je i čitav državni vrh. Prvi put u povijesti proglašen je i Nacionalni dan sućuti. Bio je sjajan, jedinstven i iskreno toliko mi je žao da ta bolest koja je zaista bila teška ga je odnijela, borio se jako onakav kakav je bio, pun karaktera. Dakle, toliko duboko je ušao u naše živote i oni koji su ga poznavali i koji ga nisu poznavali u stvari živjeli su s Oliverom. Otišao je čovjek koji je obilježio ne samo cijeli moj život, moje djetinjstvo, s njegovim sam pjesmama odrastala, maštala, radovala se, plakala. Od Olivera su se oprostile i njegove kolege. Meni osobno on je najdraži vokal ikad koji je bio na ovim prostorima i nisam baš siguran da će se tako skoro pojaviti neko na tom nivou kao on. Ovo mi isto kao da nema, ne znam, sada jedan put Dioklecijanove palače ili Grgura Ninskog ili on je nešto što smo se, mislim, rađali smo se s njim i teška je situacija, teško je govoriti uopće, svi su ljudi sve rekli, svi ga svojatamo. Svi smo sve rekli zato što ga volimo. Nemam ja tu više što ja sam kada kazao ova dva dana. Sažeto što je teško i Oliverovom životu govoriti u par rečenica. Sve se svede da je bio najbolji glazbenik na ovim prostorima, najbolji pjevač i jedan strahoviti čovjek. A tog strahovitog čovjeka čeka još samo jedno putovanje. Ono prema njegovoj Korčuli i Veloj Luci gdje će biti pokopan. Olivera su voljeli svi, a on sam neizmjerno je volio more, ali također neizmjerno volio i splitske bile, odnosno splitskog Hajduka. Večeras će ovom ispraćaju također sudjelovati Hajdukovi navijači. Naime, oni svi doći će u bijelom, formirat će špalir od crkve Svetog Frane pa sve do gata Svetog Nikole, odnosno lučke kapetanije, odakle će katamaran isploviti prema Veloj Luci, kako smo već ranije i rekli. Mnogi kažu kako će ovaj današnji ispraćaj, odnosno večerašnji ispraćaj Olivera Dragojevića biti nešto što Hrvatska do sad nije doživjela, no s druge strane također kažu bit će to ispraćaj kakav Oliver itekako zaslužuje. Hvala ti Jelena, bila ovo uživo iz Splita, Jelena Teši. Da ti pratim tragu bez kraju, sve mi da da si. Velolučani će Olivera dočekati na moru u Veloluškoj uvali špalirom brodica i baraka kroz kojega će proći katamaran do Vele Rive u centru mjesta. Odlazimo uživo u Velu Luku do Vanje Kranic. Vanja, Oliverova smrt posebno je pogodila Velolučane i njegovo rodno mjesto gdje je svake godine boravio tijekom ljeta, na koji će se način oni oprostiti od Olivera. Panka, sutra će u Veloj Luci biti dan žalosti. Zastave su ovdje već na pola koplja, otkazane su i neke ranije planirane manifestacije poput Luškog ljeta ili Open Jazz festivala kojeg je u krajnjoj liniji između ostalog i sam Oliver Dragojević organizirao. Iako je u jeku turistička sezona, Vela Luka je prilično tiha, prilično je tiho ovdje. Tiha muzika čuje se iz kafića, uglavnom je riječ o njegovim pjesmama i ovo mjesto u kojem je Oliver Dragojević provodio mnogo svog slobodnog vremena zapravo zaista tuguje. S kim god sam danas razgovarala, bio je prilično emotivan, potišten i tužan, na rubu suza, bez obzira na to da li su ga samo ovdje često viđali ili mu bili prijatelji. Jednostavno je, kažu, bio, razgovarao je gotovo sa svima i mnogo je napravio za ovaj kraj. Kažu, pogledajmo više u prilogu.
jer je nezamjenjiv. Cvijeće i stotine svijeća ispred doma Olivera Drogojevića u njegovoj Vela Luci, mjestu koje je ovih dana posebno neutješno. Jednostavan čovjek, nije patio slave, svaki je razgovarao. Nije... Ne znaš. Teško mi govoriti. Tužno. Baš tužno. Zastave su na pola koplja jer ovdje ga je, kažu mještani, gotovo svatko poznavao. Družio se, plovio, lovio ribu, bio jedan od njih. Za mjesto je mnogo napravio, pa će sutrašnji dan, kada će biti pokopan, biti i dan žalosti. Mi smo veliki prijatelji, pjevali smo zajedno. Ne mogu. I ja sam pisao knjigu žalosti. Mi me vidi u namoru koliko smo uhvatili. Izvasa ga moje kalebe, neka moja laka zemlja. U knjizi žalosti u zgradi općine koja je Olivera Dragojevića još prije 10 godina proglasila počasnim građaninom, lani dodijelila nagradu za životno djelo, mnoštvo dirljivih poruka. Neke su napisane u suze. Da je najveći od svih dnešnjih se bilo jednostavno drugačije, to je to. A život nije bi fantazija, to je najbolji čovjek na svijetu, eto što ću vam reći. Jednostavan drag, pametan, mudar. Jednostavno je tako kako je bilo. Čekujem poziv njegovu doba, uvijek su dobili. Potreba nešto, sitno. Posljednji ispraćaj bit će u srijedu na mjesnom groblju, no prije toga će Vela Luka u tišini dočekati katamaran s tijelom omiljenog mještanina. Prije svega na moru koje je, kažu, toliko volio. Vanja Kranic, N1, Vela Luka. Dakle, kada katamaran sa ljesom Olivera Dragojevića i članovima njegovih obitelji krene iz Splita prema Veloj Luci, kako bude prolazio pored kojeg otoka, tako se očekuje da će stotine brodice dočekivati taj katamaran i da će na njima biti mnogo ljudi koji ga posljednji puta žele pozdraviti. Kada taj katamaran dođe ovdje u Velolušku uvalu, dočekat će ga špalir brodica i kažu nam organizatori zapravo da je u planu da sve bude prilično tiho i dostojanstveno, dakle bez velike buke, bez trubljenja, bez bengalki, uz svijeće. Sve će se onda, kažu ovdje, dostojanstveno nastaviti i ovdje na obali. Sutra u 18 sati se očekuje, dakle, i posljednji ispraćaj Olivera Dragojevića ovdje na mjesnom groblju, što nam kažu ovdje bila je njegova želja. Već u 15 sati otvorit će se prostor za sve one koji mu se žele posljednji put pokloniti. Očekuje se velik broj ljudi, očekuje se posebna regulacija prometa, a još uvijek se čeka i potvrda informacije hoće li ili neće biti dodatne katamaranske linije za sve one koji bi se isto dana htjeli vratiti kući. Hvala ti, Vanja. Bilo ovo uživo iz Vela Luke. Vanja Kranic. Da ti pratim tragu bez kraju, sve bi da da si. Nakon što je porezna reforma ministra financija dobila potporu predsjedništva HDZ-a, sutra će se podrška tražiti i od koalicijskih partnera. Premijer je posao uvjeren da ona neće izostati, no partneri uoči sastanka poručuju što će nam reforma s mizernim pomacima nabolje. HNS-u je najbitnije smanjenje troškova rada u smislu troškova plaća, kako bi plaće mogle biti veće. Mi moramo smanjiti troškove poslodavcu da može dati veću plaću. Želimo poreznu reformu koja će biti, ponavljam, isključivo usmjerena prema džepovima građana, da osjete taj efekt u svom džepu, i to posebno građani koji imaju plaće ispod 10.000 kuna. Ovako zbore HDZ-ovi koalicijski partneri. Sam Plenković, iako je porezna reforma očito spremna, ne želi ništa reći prije sastanka s njima. Reći ćemo vam sve u srijedu. U međuvremenu, stručnjacima je jasno što treba učiniti. Razumno smatram onu poreznu reformu ili onaj porezni sustav koji je prije svega jednostavan i pravedan. Postojeći hrvatski nije ni jedno niti drugo. U javnosti se već stekao dojam kako je Plenković odustao od smanjenja opće stope PDV-a pod pritiskom stručnjaka, koji vjeruju da bi se to smanjenje utopilo u trgovačkim maržama. No ova izjava daje naslutiti da je smanjenje PDV-a za neke prehrambene i poljoprivredne proizvode premijeru zanimljivo. Da ostavimo veće prihode ljudima koji dio svojih prihoda košarice najviše troše ili za hranu ili za režije, i zato vodimo računa o tome da efekti ove reforme budu najkorisniji onima čija su primanja najmanja.
Pomicanje praga za najvišu stopu poreza na dohodak povećalo bi prihode za 20.000 najbolje plaćenih hrvatskih građana, koji već primaju više od 17.000 kuna neto. Ostalima će plaća automatski rasti samo ako se poveća neoporezivi iznos ili ako se dodatno smanji niža stopa poreza. I tu se vladajući razilaze. To je jedna šarolika skupina od ovih kojima nije u interesu da se recimo smanjuje porez na dohodak jer su iz lokalne uprave poput Milana Bandića koji isto tako drži Plenkoviću dio glasova u Saboru pa preko velim HNS-a i nekih drugih struja od kojih svako ima svoju ideju šta bi mogao napraviti. Kosor, Hrg i ostali iz njihovog kluba negoduju i zbog najavljenog povećanja doprinosa za zdravstvo. Traže rezanje troškova. Mislimo da se mora provesti reforma zdravstvenog sustava drugačije, da na ovakav način da se opet samo ubrizgava novac iz početka na teret građana u zdravstveni sustav neće donijeti prave rezultate. Povijest nas uči i da HDZ-ovi partneri negoduju pred novinarima, ali onda u konačnici ili glasuju za zakon ili barem čuvaju kvorum. Nisu oni još vidjeli sve detalje. Korak po korak. Danas smo dobili, no dobit ćemo 100% podršku. Sastanak čelnika koalicije sutra je točno u podne. Domagoj Novokmet, N1 Zagreb. Dugo najavljivani novi ovršni zakon trebao bi biti završen do kraja godine. No ministar pravosuđa požurio se predstaviti prvu verziju i pohvaliti se kako je novi zakon jeftiniji, brži i pravedniji za dužnike. Osim što se širi popis primanja koja se neće moći ovršiti, deložacije će biti zabranjene, ali samo u zimskim mjesecima. I dalje se neće moći bez javnih bilježnika i FINA. Imaju pravo reći ne! Potresni prizori deložacija više se ne bi trebali viđati, barem ne tijekom zime, od 1. studenog do 1. travnja. Dio je to promjena koje donosi novi ovršni zakon. No glavna je promjena prve radne verzije, povratak ovršnog postupka pod nadzor suda, ali uz značajnu asistenciju javnih bilježnika. Jer mi sada vratimo 700.000 predmeta da sve radi sud i savjetnici i ljudi tamo, pa mi bismo proizveli opet u par godina novih 1,5 milijuna neriješenih predmeta. I zato vodeći računa o toj ravnoteži, mi nužno ostavljamo javne bilježnike da budu povjerenici i pomoćnici suda. Bilježnici bi vodili pripremne radnje, tražili očitovanja, obavještavali dužnike uz novost od 3 pokušaja dostave. Ako ne uspiju prve 2 dostave, obavijest stiže putem oglasne ploče i kroz sustave građani. To je ono što imamo prigovore. Dogodila mi se ovrha, niko me nije upozorio, niko me nije pitao, ništa o tome nisam znao. Odjednom vidim račun mi je blokiran i nema me. No udruga blokiranje ne pristaje na posrednike koji su, kažu, već na njima zaradili milijarde. Jasno je vidljivo da Ministarstvo pravosuđa i dalje štiti interesne skupine i želi zadržati posrednike između vjerovnika i dužnika i mi kao udruga blokirani članovi radne skupine na takav zakon nikada nećemo staviti svoj potpis. Bošnjaković objašnjava da će najniža cijena ovršnog postupka biti 300 kuna, umjesto sada maksimalne od preko 1800 kuna, a proširuje se i popis primanja koji se ne mogu ovršiti. Niti božićnica, niti uskrsnica, niti regres do porezno priznatog oblika ne može biti ovršen. Ministar pravosuđa nacrt želi u proceduri javnog savjetovanja odmah nakon ljeta, no blokirani poručuju da ga čeka još posla. Što se tiče ovoga, da deložacije neće biti tijekom zimskog perioda, očito ministarstvo računa da je u ljetnom periodu lakše spavati pod mostom. Dakle, udruga blokirani stoji i dalje da je uz ovršni zakon nužno mijenjati niz drugih zakona i podizati standard građana. Nikad nisam rekao da će ovršni zakon riješiti problem blokiranih. Mi što se tiče trenutne situacije i blokiranih imamo set zakona koje smo već donijeli. A ako ne budu dovoljni, možda će biti potrebna i kreativnija rješenja. Takozvanog osobnog stečaja, da to na kraju jednostavno vi odete koji firma proglasite stečaj, dobijete svog nekakvog stečajnog upravitelja i polako refinancirate svoja dugovanja, ali i dalje možete primati svoju plaću. A to i dalje u Hrvatskoj ne može oko 320.000 građana. Antonio Zavada, N1 Zagreb.
Kreće nova runda subvencioniranih kredita za mlade obitelji. Novi natječaj bit će najvjerojatnije u rujnu. Ministar graditeljstva ponosno je izjavio kako se državna subvencija pokazala vrlo dobrom demografskom mjerom. U stanovima koji su kreditirani, kaže Štromar, rodilo se 201 dijete, a svako novorođenče produžuje subvenciju za još 2 godine. Ipak državna mjera utjecala je na ukupno tržište nekretnina, čije su cijene ponovno počele rasti. Iako je formalno postao limit, svih 2320 mladih obitelji na lanskom natječaju dobilo je subvencije za stambene kredite. Tako će biti i na natječaju koji kreće ovih dana. Vlada najavljuje osigurat će dovoljno novca za sve. Mi smo odlučili da ćemo svakako imati otvoren natječaj tjedan dana. Ne ono prvi dan kao što je bila najava prošle godine, pa će prvi dan biti sve razgrabljeno. Svi koji prvom tjednu daju zahtjev potpunjen sigurno će dobiti subvenciju. U razvijenim urbanim sredinama subvencije će ovaj put biti manje, 30%, ali jednu godinu dulje, na 5 godina. I dalje za svako novorođeno dijete subvencija se produljuje za 2 godine. Ministar je ponosan, ovom mjerom kumovao je čak 201 novorođenom djetetu, a 7 obitelji izvuklo je jackpot života, blizance. Da, znači ako se rode 2 djece u obitelji za vrijeme subvencija, produžetak roka je za 4 godine. Svakako je opipljivo. Čovjek osjeća jedan ponos, ali ne samo na sebe, nego na sve koji su sudjelovali u tome. Gledano iz ovog kuta, mjera je očito polučila uspjeh, no mnogi smatraju da se vlada nakon izlaska iz krize nije trebala petljati u tržište, već pomagati ugroženim skupinama. U čemu je problem? Zamislite si sad jednog srednjoškolskog profesora koji ja mislim da radi u netu za nekih 5 do 6 tisuća kuna, nema veće primanje, on ne može kupiti nekretninu bez neke subvencije, jer oni neke ima i supružnika zajedno, oni će teško u banci ostvariti opće kredit da kupe stan. Imate u Hrvatskoj jako veliki broj ljudi koji su zaposleni na određeno, oni ne mogu dobiti kredit. Mi smo kao udruženje predlagali neke trajnije mjere da se riješi, ne znam, znanstvenicima, djeci branitelja, nekim kategorijama stanovništva kojima je pomoć najpotrebnija. Prva posve očita negativna posljedica bila je u Zagrebu nagli 10%-tni uzlet cijena stanova uz 30%-tni pad transakcija. Do toga je došlo zbog paničnog stampeda kada su ljudi uljetali u stambene kredite u strahu da će propustiti subvenciju. U ovoj godini po našoj statistici su nekih 5% veće nego što su to bile prošle godine, ali sad nekako osjećamo određenu stabilizaciju. Ministar vjeruje da već spomenute koristi daleko nadmašuju negativne strane. Dapače, i u rastu cijena vidi nešto dobro. Ja sam siguran da treba naše radnike koji grade stanove i kuće više platiti nego što su bili plaćeni prije 3 godine. I tu je sigurno dolazi i do rasta cijena, troškovi su veći. I takvi bi možda i trebali biti jer svi zaslužuju veće plaće. To nije sve. Brisel je dao zeleno svjetlo da se projekt energetske učinkovitosti proširi s institucija i na građane. Sutra će biti javno objavljen oglas za sve one čije kuće su nastradale na klizištima. Razgovara se i o smanjenju poreza na promet nekretninama, no tome će se više znati sutra nakon što ministar financija upozna vladu i koalicijske partnere s detaljima prijedloga paketa porezne reforme. Ivan Hrstić, N1 Zagreb. Dok se čeka odgovor Brisela oko plana restrukturiranja pulskog Uljanika, izašli su poražavajući podaci za riječki 3. maj koji je dio Uljanik grupe. Donedavno uspješno brodogradilište sada bilježi gubitke od 151 milijun kuna. Odlazimo uživo do Rijeke i Ranka Stojanca. Ranko, je više nego zabrinjavajući poslovni rezultati 3. maja, kako u brodogradilištu komentiraju ovakve rezultate i gubitke? Pa kako će komentirati, nego nema tu sreće, tonemo, moramo se što prije odvojiti od Uljanika, a prije toga smijeniti upravu, potvrdit će nam to i Juraj Šoljić, glavni povjerenik Sindikata metalaca Hrvatske. Juraj, radikalni zahtjevi, ovo nije prvi puta da zahtijevate smjenu uprave. Pa evo, događa se ono što sam najavio u 10. mjesecu kad sam i dao ustavku nadzornom odboru. U veljači sam ušao opet u nadzorni odbor odlukom, znači, samih radnika na samim izborima za radničko vijeće. Ono što sam pretpostavio i što sam i sam kroz medije aludirao, znači, desilo se da je preko 151 milijun kuna
Treći maj u gubitku za prvih 6 mjeseci. Danas je objavljeno izvješće na Zagrebačkoj burzi HANFA-i i FINA-i i vidljivo je evo da ova uprava ne može voditi ovo društvo jednostavno jer samo gomila gubitke. Do kraja godine bit će enormni gubici u Trećem maju. Kad kažem uprava, prije svega mislimo na direktora Maksimilijana Percana koji je došao iz Pule. Da, evo, ono što sam ja i govorio, znači kroz ovih mjeseci, definitivno ova uprava ne može ili nema znanja voditi brodogradilište Treći maj. Ne znam koliko miliona kuna još moramo napraviti gubitaka da se konačno makne uprava. Rezultati su prije bili puno bolji. Ovo je porast od koliko? 80% kažu. Znači preko 80% smo podbacili u prihodima firme, s time da moramo dodati da je 133 miliona kuna rezervacije za gubitke, baš onih gradnji koje radimo za Uljanik DD, gdje sam ja evo prije par dana i vama kao u stvari gledateljima N1 televizije objašnjavao, znači da kad brodogradilište ne radi na gradnjama, gradnja čeka, gomilamo gubitke. Da. I ponavlja se ona priča, želite izaći iz Uljanik grupe prije toga da vam oni vrate pozajmicu. Znači, naime, vidljivo je iz same bilance da još uvijek nije vraćena niti kuna od onih 523 miliona kuna koliko je posudila Uljanik grupa od 3. maja. Ponavljam opet, želimo izaći, imamo podršku Županijske skupštine i Skupštine grada Rijeke, želimo, mi radnici, želimo se odvojiti od Uljanika, ali isto tako apeliram na predstavnike vlade i Ministarstva gospodarstva da pomognu 3. maju da u ovoj vlasničkom odvajanju steknu se dobri uvjeti, ponavljam, dobri uvjeti da nađemo realnog partnera, novog investitora, vlasnika, koji će s 3. majem nastaviti brodograđevnu djelatnost i osigurati za 1600 radnih mjesta. Ali zašto bi vam vlada pomogla? Vi ste privatno brodogradilište. Ponavljam opet, čiji smo mi ako nismo građani Republike Hrvatske? A ko bi nam trebao pomoći? Dobro, ponavljamo još jednom. Vruće je, 30 stupnjeva, hvala vam lijepo. Radnicima unutra je 70 stupnjeva, pa onda zamislite kako im je. Hoće li dobiti pomoć od vlade? Ne znamo, sada u Banskim dvorima nema nikoga. Hoće li neko doći ovdje? Pamtimo kad je Sanader dolazio, kako mu je jedan drugi sindikalni povjerenik pljeskao i recimo tako animirao druge radnike da mu plješću. Nema više Sanadera, ali taj sindikalni povjerenik ostao i dalje. Što će biti dalje sa 3. majem? Vrijeme će pokazati, jel tako? Ona stara. Naravno, pratit ćemo Ranko situaciju u cijeloj Uljanik grupi. Bio ovo uživo iz Rijeke, Ranko Stojanac. Dvojica vodećih kandidata na predsjedničkim izborima u Zimbabveu, odlazeći predsjednik Emerson Mnangagwa i oporbeni lider Nelson Chamisa, proglasili su pobjedu na jučerašnjim izborima, prvim od odlaska dugogodišnjeg predsjednika Roberta Mugabea s vlasti. Chamisa je na osnovu prebrojanih glasova sa 10.000 biračkih mjesta na Twitteru napisao da je postigao briljantnu pobjedu i dodao da je spreman formirati sljedeću vladu. Međutim, pobjedu je proglasio i odlazeći predsjednik Emerson Mnangagwa. Izborna komisija koja je navela da je odaziv birača bio čak 75%, rezultate izbora će priopćiti tijekom dana, već je poručila da nije bilo nikakvih nepravilnosti. Američki predsjednik Donald Trump spreman je sastati se s liderima Irana bez ikakvih preduvjeta kako bi razgovarali o poboljšanju odnosa dvije zemlje, a nakon što su se Sjedinjene Američke Države povukle iz nuklearnog sporazuma s Iranom iz 2015. godine. Povlačenje SAD-a iz ovog sporazuma naišlo je na oštre reakcije u Iranu, a Trump je najavio ponovno uvođenje možda čak i strožih sankcija toj zemlji. Iran je odgovorio da su Sjedinjene Države nestabilan partner i da za sada nemaju potrebu pregovarati. Ne znam jesu li spremni, mislim da će se htjeti sastati sa nama. Ja sam spreman na susret s njima kad god budu htjeli. Moj potez nije znak ni snage, ali ni slabosti. Vjerujem da je ispravan. Nadam se da možemo pronaći neko rješenje. Američke obavještajne agencije sumnjaju da Sjeverna Koreja gradi nove rakete velikog dometa, navodi Washington Post. Sumnjaju su pokrenuli nedavni satelitski snimci tvornice u kojoj je proizvedena prva raketa koja može stići do istočne obale SAD-a. Sumnja se da su u tijeku radovi na najmanje jednoj, a možda i dvije interkontinentalne balističke rakete na tekuće gorivo. Bijela kuća nije željela komentirati izvještaje obavještajaca. Inače, dužnosnici obiju Koreja razgovarali su u pograničnom selu, a u fokusu je bila izgradnja vojnog povjerenja.
Vjerujem da bilateralna pitanja rješavamo bez problema. Ovo je značajan korak u smanjenju vojnih tenzija, ali i izgradnji povjerenja. Požari velikih razmjera u Kaliforniji do sad su odnijeli 7 života. 12.000 vatrogasaca bori se s vatrenom stihijom koje pogoduje velika suša. Požari su progutali 1000 hektara zemljišta. Prema Kalifornijskoj vatrogasnoj službi širom te Američke savezne države bjesni oko 10 požara. Vatrogasne službe iz 13 saveznih država poslale su pojačanja. U dijelovima Kalifornije je proglašeno izvanredno stanje, a 1000 ljudi je napustilo svoj dom pred vatrom za čije je podmetanje uhićena jedna osoba. Meteorolozi prognoziraju nastavak visokih temperatura i sušu. Borimo se sa veoma čudnim i rijetkim požarom. Jačanje vjetra nam ne ide na ruku jer pepeo sa žarišta raznosi nevjerovatnom brzinom. Oni su najbolji od najboljih, a ona najbolja među njima. Iva Madunić, učenica 3. gimnazije Splita, ostvarila je najbolje rezultate na ispitima iz državne mature, iz matematike, fizike i hrvatskog jezika na najvišoj A razini i osvojila novčani iznos od 5000 američkih dolara. Nagradu je uručio profesor Marin Soljačić, koji je ujedno osnivač i donator nagrade Soljačić. Novčane iznose, i to od 2500 kuna, primilo je 28 maturanata koje je nagradilo Ministarstvo znanosti i obrazovanja. Matematika i fizika 100, hrvatski A razina 95%. Svo to znanje koje posjeduje ostaje u njezinom rodnom Splitu. Ostaću u Splitu na FESBU i dakle planirala sam možda jedne godine otići na razmjer učenika, ali uglavnom ostati ovdje. Otac Žarko je pomorac, točnije električar na brodu. Iako doma nije često, ljubav prema znanosti uspio je prenijeti na Ivu. Zahvaljujem svojim prijateljima, obitelji koji su uvijek bili tu uz mene, ali i svojim profesorima iz 3. gimnazije koji su mi tijekom moje 4 godine usadili znanje i na taj način mi pomogli da osvojim ovu nagradu. I mama je sudjelovala u formuli za uspjeh svoje kćeri. Pa ja mislim da to leži čuči u njoj. Znači ona ono od najranijih školskih dana pokazivala tu jednu odgovornost, marljivost i tako ovaj. Evo. Ako ima veze nekakvo čitanje ono u djetinjstvu ranom, onda možda i to, evo, ja sam njoj volila čita, a ona je volila slušati. Iva je peticom iz svih predmeta na državnoj maturi okrunila svoje srednjoškolsko obrazovanje, no imala je i ona svoju ocjenu za obrazovanje u Hrvatskoj. Negdje 3,5 možda. Mislim da je generalno ok, ali da ipak naravno treba modernizirati, jer ako sustav stoji u mjestu, onda zapravo nazaduje i dakle treba ići naprijed. A među preostalih 28 najboljih je i višestruki dobitnik Oskara znanja Ilija Srpak, inače kritičan kada je u pitanju sustav obrazovanja. Smatram da je kurikulum za neke stvari jako preslab, na primjer matematika, fizika, kemija. Čitao sam sad ovaj novi kurikulum, sam se iz kemije recimo samo izbacuju stvari, stavlja se puno manje, još ljudi moraju znati. Matematika mi se sviđa, malo su povećali, ali na primjer sam išao gledati britanske mature iz matematike i to su stvari koje uopće nikad nisam niti čuo. Zato će Ilija svoje obrazovanje nastaviti na Cambridgeu, kao i kolega mu Filip koji se upravo vratio s broncom s olimpijade fizike u Portugalu. Puno ljudi koristi novac kao razlog zašto ostaje vani, ali mislim da to nije toliki razlog, zato što meni je bitnije taj nekakav znanstveni napredak i znanstveni radovi. Upravo ti razlozi doveli su profesora Soljačića na sam vrh hrvatskih znanstvenika sa američkom adresom. Vidite, ja sam kroz moju karijeru dobio popriličan broj takvih nagrada, jer su one u Americi su prilično česte. I znao sam koliko su one meni bile bitne za daljnju motivaciju, za daljnji rad. I uvijek sam htio da jednom kad ću biti u financijskoj mogućnosti, da tako nešto napravim i u Hrvatskoj. Drugi puta s novčanim nagradama uključilo se i resorno ministarstvo. Ono što bismo mi željeli ostvariti da škole prepoznaju znači ovu važnost da se ti puni potencijali učenika razvijaju i to je zapravo i sadržaj ove nove reforme. Ministrica se nada da će eksperimentalna kurikularna reforma koja je sada u zbornicama, a u učionicama će biti od 3. rujna za 8.500 učenika, dovesti promjene u načinu učenja. Mateja Dominiković, N1, Zagreb. Najvažnije sportske vijesti donosi Marin Mrduljaš. Nogometaši Dinama u 19 sati u gostima protiv Hapoel Berševe igraju uzvratnu utakmicu drugog pretkola Lige prvaka.
Prije tjedan dana na Maksimiru hrvatski prvak je slavio s 5-0 i širom otvorio vrata trećeg pretkola. U slučaju prolaza igrat će protiv boljeg iz dvoba između Astane i Mitilanda, a prvu utakmicu je momčad iz Kazahstana dobila s 2-1. Znamo da nas čeka još 90 ozbiljnih minuta. Moramo biti maksimalno koncentrirani od početka do kraja, maksimalno agresivni. Vidjeli smo u zadnjih 6-7 dana na vlastitom primjeru dvije različite utakmice. Kad se uđe pravilno utakmicu, kad se ne uđe na odgovarajući način. I zbog toga moramo biti oprezni, moramo dati sve od sebe i od prve do zadnje minute pokušati biti na nivou na kojem smo bili u toj prvoj utakmici protiv HPL-a. Na prvoj utakmici bilo dobro za nas, ali znamo da tamo će biti isto teško. Onda pogledamo utakmicu kao da smo izgubili prvu utakmicu. Naravno idemo tamo pobjediti. Francuski Lille želi u svoje redove dovesti kapetana Dinama Arijana Demija. Ponuda je ozbiljna i čeka se odgovor samog igrača te čelnika hrvatskog prvaka. Meni se čini da on želi ostati u Dinamu. Vidjet ćemo, to je stvar klubske uprave šta će procijeniti, kako će procijeniti, ali za mene kao trenera je jedan od najvažnijih igrača. Nekadašnji prvi tenisač svijeta Andy Murray upisao je svoju prvu pobjedu na tvrdoj podlozi nakon ožujka prošle godine. Škot je dugo bio ozlijeđen i na ATP turniru u Washingtonu odigrao je tek četvrti meč u ovoj godini. Nakon gubitka prvog seta pobijedio Amerikanca McDonalda i sada ga čeka Kyle Edmund. Mare je kazao kako je s ovom pobjedom dobio i toliko potrebno samopouzdanje pred nastavak sezone. Mare je u ovom trenutku 832. tenisač svijeta. Ivo Karlović je poražen na startu ATP turnira u meksičkom Los Cabosu od Šveđanina Elijasa Imera sa 6-4, 6-3. Div Sašalate nije u formi, što potvrđuje i podatak da je od zadnjih 12 mečeva izgubio 10. Hrvatska juniorska košarkaška reprezentacija poražena od Grčke sa 76-67 u trećem kolu skupine A evropskog prvenstva u Latviji. To je drugi poraz za izabranike Vladimira Anzulovića, koji će svog protivnika u osmini finala doznati večeras kada budu odigrane sve utakmice po skupinama. Protiv Grčke Dubrovčanin Filip Vujičić je postigao 15 koševa, a Zagrebaš Kruno Macner 13 koševa. Utakmica osmine finala igra se sutra. Marin Mrduljaš, Sport klub. Vrhunac je toplinskog vala, što možemo očekivati idućih dana u prognozi Ivane Carević. Dobro večer. Od ranih i jutarnjih sati prevladavajuće sunčano, sparno, vrlo toplo pa i vruće. U 8 sati u Dalmaciji temperatura zraka mjestimice prelazila preko 30, dok je na kopnu bila uglavnom između 22 i 26 stupnjeva. I sutra će opasnost od djelovanja toplinskog vala na ljudsko zdravlje biti povećana u većini kopnenih krajeva, uz obalu i na najvišem stupnju upozorenja, osobito kada se uzme u obzir da se najniže temperature vjerojatno neće spuštati ispod 25. Nalazimo se u polju malo povišenog tlaka, a po visini se zadržava topao prema istoku i vlažan zrak. Stoga se navečer i tijekom iduće noći uz više oblaka, ponekog pljuska ili malo kiše očekuje uglavnom u Slavoniji i Baranji. U središnjim i gorskim krajevima malo oblačno i suho, a na Jadranu i uz njega bit će vedro. Sutra tako duž obale pretežno sunčano, osobito na sjevernom dijelu, ali se od sredine dana uz dnevni razvoj oblaka prolaznog pljuska očekuje u zaleđu Dalmacije te širem dubrovačkom području. U unutrašnjosti pak nestabilnije nego danas, pa su lokalni pljuskovi praćeni grmljavinom mogući već tijekom prije podneva. Što se vjetra tiče, sutra će na kopnu puhati slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni, na Jadranu ujutro do umjerena bura, a danju zatim maestral. I tijekom iduće noći uz obalu neugodno toplo uz oko 26-27 stupnjeva, na otocima moguće i još koji stupanj više. U unutrašnjosti toplo uz oko 20, a malo ugodnije bit će tek u gorju. Najviše dnevne temperature slične, na kopnu i malo niže nego danas. Biće uglavnom između 29 i 34 u većini krajeva, na sjevernom i srednjem dijelu Jadrana i do 36 stupnjeva. U četvrtak će pljuskovi biti još češći, ponegdje moguće izraženije, a osim unutrašnjosti očekuje ih se i na moru, no znatno rijeđe. U petak su slabi pljuskovi izgledni uglavnom na kopnu, a početkom vikenda onda posvuda stabilno i pretežno sunčano. I dok se jutarnje temperature neće znatnije mijenjati, dnevne će do vikenda još malo i porasti. Toliko o vremenu i ugodna vam večer. Pratili ste Dnevnik, sve najnovije informacije pratite i dalje na našem portalu i društvenim mrežama. U Dnevniku u 22 sata s vama će biti Sandra Križanec. Hvala na pozornosti i doviđenje.